More than just a dance, flamenco is an artistic expression of human existence, of his joys, pains, of his life and death. Algo más, el baile flamenco es una expresión artística de la existencia humana, de su alegría y dolores, de la vida i la muerte. Dragi prijatelji, dragi svi naši sponzori, drage sve prisutne ekscelencije od najmanjeg djeteta do vas nešto starijih. Naši dragi gosti, svi koji ste došli zajedno s nama proslaviti još jedan mali, ali ipak veliki korak, pozdravljam vas. Opet me spopala velika čast uputiti vam umjetničke misli. Ovaj put uistinu tiho i kraće. Kako je Dora Pejačević jednom kazala, ako imaš što vrijedno za reći, tad zašuti i stupi naprijed. Estetskim i skoro ekstatičkim osjećajima ljubim svoj zavječaj. Ljubim svoj zavičaj koliko ljubim stvoritelja i sve što naš globus čini vrijednim, ljepšim. U tom čarobnom okviru neće biti mjesta za ružno i nisko, za neiskreno. Epidaurus festival zasnovan je na uvjerenju da su stil, ljubav prema svome i umjetnička djela sama sebi svrha, a svijet nam besprijekorno pripada svima. Taj larpurlartistički zagrljaj svijeta besprijekorno nam je potreban i ne treba objašnjenja ni pravila. Pojam larpurlartizam prvi je put upotrijebio francuski pjesnik Théophile Gautier 1835. da bi označio umjetnost potpuno oslobođenu od političkih, društvenih, vjerskih i etičkih stega, a kao reakciju na građanski utilitarizam. Potrebni smo svojoj zemlji, a kao reakcija potrebni smo svojoj zemlji i svome planetu. Prijeko smo potrebni. S istom porukom trudimo se dovesti u magični ovaj rodni nam kraj sve što će obogatiti, polučiti, poručiti, obojiti, oplemeniti, ohrabriti, probuditi, približiti i potvrditi umjetnost svome najvjernijem tumaču, čovjeku. Motivirani čistim estetičkim idealom ljepote u kojoj živimo kao umjetnička direktorica ovog projekta i njegova osnivačica, prislanjam se uvijek iznova te snažno i neumorno vjerujem kako nije nemoguće ono što se u trenu čini nedostižnim. U beskonačnom prostoru svemira sve nam može postati mogućim i bliskim. Treba vjerovati u hrabrost spram nemogućeg. Pa tako ni sama nisam svjesna kako smo već stigli na simbolični, divni, mistični broj 7. Zovu ga duhovni. 7 je kontinenata, 7 dana u tjednu, 7 svjetskih čuda. U grčkoj mitologiji bog Apolon nosi broj 7. 7 je patuljaka. Silno mi je drago što je od večeras i 7 Epidaurus festivala. Ako je najteže umjetnosti postići i ustrajati u vještini stvaranja estetskih rezultata, onda se osjećam ponosnom što smo u tome svaki put zajedno ipak uspjeli. Jer koliko god se činilo lako ovoj prelijepoj zemlji, odgovoriti na sva njena pitanja i biti joj vjeran s božanstvenim, vjerujte mi, to je ujedno i najteža zadaća. Umjetnička djela postoji od čovjekovog postojanja, od rane prapovijesne umjetnosti do suvremenosti, a ljepota joj je krajnje načelo i ujedno najviši cilj, kako je i sam Goethe kazao. Iako svako umjetničko djelo oživljava i mijenja naše duše, prostor, ljude i vrijeme, iako se i mjera uspjeha umjetničke poruke odražava nama, doseg mu je najveći da nesebično postigne osjećaj bezinteresnog stanovanja i pripadnosti u ovome svijetu. Doseg u kojem nas, ako želimo umjetnost, ljubazno prihvaća i poziva u taj svijet i dopušta nam udahnuti njegov neobičan poseban zrak. Bez bogate tradicije umjetnost je stado bez pastira. Bez inovacija umjetnost je besmislenost. S bujnom euforijom zato želim po 7. put pozvati vas s riječima: slijedite nas radosno, jer radost je vječna mladost duha. Slijedite nas i u ovom putovanju spram umjetnosti koja bez klonuća potpisuje našu vrijednost i tradiciju, pa ju neumorno uzdiže na pijedestal kojemu pripada. Epidaurus est Europa, Epidaurus jest Europa. Hvala.